Iz prvog životopisa Tome Čelanskog. Krajem 1208. godine Franjo je s braćom došao u Podžobu Stone. Ljubaznost ljudi Rijetske doline susretali su na svakom mjestu. Zbog toga Franjo njih pozdravlja: dobar dan, dobri ljudi. Kad bi prigušio osjećaje i kad bi rastjerao tamu koja se iz straha zbog grijeha u njegovom srcu ugnijezdila, ulivena mu je sigurnost da su mu oprošteni grijesi i udjeljeno mu je pomazanje da bi odahnuo. Bio je izvan sebe i sav obuzet nekom svjetlošću. Ovaj mali srednjovjekovni gradić oduševit će vas svojim izgledom. Braća su u njemu boravila od osnutka reda, a crkva sa 2 samotišta izgrađena je u 14. stoljeću. U donjem samotištu vidjet ćete 2 kapele. U jednoj je drveni križ pred kojim su braća molila, a između njih nalazi se kip svetog Franje. Mjesto nema osobite važnosti u umjetničkom i povijesnom smislu, ali je bilo jako važno u Franjinom životu, jer je ondje dobio spoznaju da su mu oprošteni grijesi. Razmisli. Vjerujem li da mi Bog oprašta? Problem je krajnost u kojoj mislim da ništa nije grijeh, ali problem je i skrupuloznost u kojoj svoju neoprostivu zloću gledamo svakom svom činu. Molimo Boga na ovom mjestu ispravnu vjeru u njegovo neizmjerno milosrđe.